smo nakon skoro pa malo manje od 2 godine, evo knjiga je tu pred nama, vrlo je teška, vrlo je lijepa, ekskluzivna i mislim da je bilo jedno i dragocjeno iskustvo. Kad sam došao na tu ideju, naravno odmah mi je na pamet pao Rino Gropuco iz 3 razloga. Evo kao što vidite, to je Rino Gropuco. Naravno, i 3 su razloga. Prvi, Rino i ja se znamo iz gimnazije. Drugi razlog je taj što je Rino i ja dijelimo nekakve iste afinitete. I treći, najvažniji razlog je što je Rino sjajan fotograf. On je gotovo nenadmašan i ova knjiga će vam to pokazati u takozvanim krupnim planovima, u kompozicijama nekih kadrova i fenomenalno se gotovo poput dupina u jatu skuša snalazi kad dođe na situaciju koju treba fotografirati. Tu ja mislim da mu u Hrvatskoj gotovo nema ravnog, a ova knjiga mislim da će to pokazati. Mi smo htjeli predstaviti našu županiju kroz junake koji proizvode i uljepšavaju nam život proizvodeći i nudeći nam hranu i piće. Zapravo istina je da kad dođete u jedan kraj postoje 3 osnovne stvari koje morate znati, odnosno gledati da bi shvatili gdje ste došli. Prva stvar je po meni i najjednostavnije gledanje arhitekture, znači gdje ti ljudi žive. Druga stvar je recimo kulturno povijesna spomenička baština i treća stvar je vidjeti šta ti ljudi jedu. Recimo ja kad idem sa ekipama negdje na snimanje, uvijek mi je važno gdje ćemo jesti. To mi je pa vrlo važno, ne? Gdje ćemo jesti i piti i tome posvećujem gotovo, ma ne, sramota me reći, ali gotovo isto pažnje koji poslu koji ću napraviti. Mislim, evo, velečasni je ovdje, ovo je ko ispovijed. Ovi putevi užitka kojima smo Rino i ja prošli, putevi su koje predlažemo i vama. Ovo su šampioni i junaci ove županije, ljudi koji rade fenomenalne stvari, koji su obogatili i naše živote i nadam se da će obogatiti vaše živote. Ljudi koji u dosta nepovoljnim okolnostima kojekakvih recesija, globalizacije i čega drugoga proizvode predivne stvari. Ja sad ne želim tu nabrajati, ali imat ćete prigodu. Ovdje je 49 junaka, kako ih mi zovemo. I došli smo evo na Lokvinu i sa ovom knjigom i uopće se ne sramimo, dapače, vrlo smo ponosni na nju. Rad je bio vrlo težak, iako je to ovako čudno, međutim, kad odete i u jedan dan obiđete 3 vinarije, možete misliti kako je to bilo teško. Onda sljedeći dan odete u 3 konobe ili 3 restorana i oni vas ubiju najljepšim mogućim delicijama. Ja mislim da ovi predstavnici Europske unije to u životu nisu tako jeli. I normalno da smo morali malo rastegnuti, bilo je tu i pregleda kod liječnika. Uostalom vidim, drago mi da imam puno prijatelja liječnika ovdje, znači brinut će se o nama kad krenemo na drugu knjigu, jer mi želimo proputovati lijepom našom i svladati sve ove termine. Bernardin je preskočio samo jednu vrlo važnu stvar, naime ova fotomonografija je na 4 jezika. Dakle, osim našeg hrvatskog jezika, na engleskom, na talijanskom, na njemačkom. Ova monografija zapravo po meni predstavlja najljepše što imamo u ovoj županiji, jer tu između ostalog, osim ljepota, tu nisu samo znači, ljudi koji nešto lijepo rade i proizvode dobru hranu, jela i pića, znači vinari, maslinari i svi ti vrijedni ljudi. I naravno tu
knjiga bi trebala biti vjerojatno bar 2 put deblja da smo uspjeli staviti sve koji zavređuju doći u tu knjigu, jer ima ih puno. Recimo da je ovo jedan reprezentativni uzorak, ali uz te ljude ima tu i puno slika ljepota naših krajeva koji su stvarno raznoliki. Uz more, znači imamo prekrasne šume i jezera i Gorskog kotara, tako da mislim da stvarno ova knjiga pokazuje što sve ima lijepoga u ovoj županiji. Ja sam snimao najbolje što sam mogao, a sad vjerojatno se može još i bolje koji puta, a sad teško je to nakon 3 vinarije biti uvijek baš jako koncentriran.